Došli večeras ovdje. Hvala naravno ljudima i organizatorima koji su nas pozvali večeras ovdje. Jedan veliki pjesak za njih, imali su hrabrosti. Neka im Bog da zdravlje. Želim vam je puno ovako uspješnih manifestacija. Ovo je način kako treba raditi, kako treba ići dalje. Volio bi da se sada sjetimo nekih ljudi koji više nisu s nama. Volio bih da bi svaki puta u ovoj pjesmi, na svakom koncertu, da upalimo svjetla na svojim mobiteljima, da upalimo upaljače, žigice, što već imamo, za sve poginule hrvatske branitelje, za sve naše pokojne, za sve one koji su vjekovima, generacijama, stoljećima sanjali ono što je naša generacija doživjela, da imamo svoju zemlju i da budemo ponosni na nju. Upalite ih za svoje očeve i majke, upalite ih za svoje prijatelje, a možda ponajviše upalite ih za ovu našu raseljenu djecu, za našu raseljenu braću i sestre,
neka vide da ih se sjećamo i ovo večer u Kopačevu, tu kod Bilja, u našoj Baranji. Jako vas volim, hvala vam puno od srca.